ja ne znam da se čujemo, ali mislim da je vrijeme da predstavim genijalce koji su evo već 5-6 subota s nama, a to je bend koji se zove Rusfej. To su dečki koji imaju prosječnu starost od 17 godina i evo, doživjeli su to da su vrsni umjetnici. Velika mi je čast da predstavim Rusfej. Hvala. Reci ti kako se zoveš i upoznaj gledatelji sa svojim prijateljima. Evo ovako, krenut ću redom. S moje desne strane gitaru svira Vlado, iza mene Tin bubnjevi, Marko ritam gitara, Mario bas i moja malenko Stihomir. I pored mene Željko. Dok mi to radimo, da li ima neko od fizikalaca koji može ovaj stol preseliti tu, jer nakon toga bi ja htio pričati sa Slađom. Ali dok se to ne desi, ja bih htio pričati samo sa jednim od članova Rusfeja, koji je fantastičan na gitari, ali koji nikad nije oškarao u životu. To je, kako se zoveš? Mario. Koliko godina imaš, Mario? 19. I nisi ubo? Ubo sam, ali. Kad si ubo? Prije 19 godina. Prije 19 godina. Dobro, nije to sve. To je za plaka, stvarno. 19 godina nije ubo. Tu je naš bubnjar. Ne, tad sam. A i ti mi ne zbojaš ko da si jebo. Ne, u čemu? Zašto je smiješno? Vi to svi znate. Ti se kao praviš važan, ti se kao najiskusniji, ti pjevaš. Ja. Nisam ni ja. A, jebote bend koji slavu radi na nebači. Dobro, da li vi možete nas, sad mene uvjeriti kao da vi znate kaj je karanje, neku osjećajnu pjesmu da bude Miroslava Rusa koji nikad nije karalo u životu. Pa da odiširimo gledateljstvo, molim. Može. Može.